Da li misliš da kreacija radi greške? Ne. Ok, kreacija ne radi greške. Prema tome, samim svojim postojanjem dokazuješ da si vrijedna biti tu, jer kreacija ne troši energiju u uzaludne poslove. Da. Tako da, ako si tu, tu si sa svrhom, smislom i razlogom. I kad kažeš ja nisam dovoljno vrijedna, ja nisam dovoljno dobra, zapravo se svađaš s kreacijom. Jer da nisi vrijedna biti tu, ne bi bilo tu. Vrlo jednostavno. Kreacija je puno veća od nas i može nas ovako izbaciti iz ove igre ko ništa. Znači, svađaš se s kreacijom i vjeruj mi, to je svađa koju ne možeš dobiti. Čak što više, ako si iskrena pa malo i spremna za ući dublje u temu, shvatit ćeš da je to krajnje arogantno. Jer kreacija kaže, gle, vrijedna si. Da nisi vrijedna, bila bi ti ali ja nisam jadan mali ja, šta ako ljudi kažu, a šta ako me vole, a šta ako me ne vole. Pa šta ako te vole, pa šta ako te ne vole. Jer kad počneš živjeti život iz perspektive tvog pravog, ja iz promatrača svih misli, akcija, sjećanja, postupaka i blablabla, shvatit ćeš da imaš fontanu bezuvjetne ljubavi. Ti si sazdana od bezuvjetne ljubavi. To je tvoja istinska priroda. U svemiru nema ničeg nego čista svijest koja kad je u stanju mirovanja ima vibraciju bezuvjetne ljubavi. To je sve. To je mirno more. Sve ostalo su valovi.